Pozdrav youtuberi, sad ću vam pokazati kako da skinete Subway Surf. Idete ovdje, idete download skine, instalirajte ga, instalacija je laka. Kad se instalira dobit ćete ovako nešto. Ja ću staviti u najmanju rezoluciju zato što snimam. Ovdje da li hoćete da vam je preko cijelog ekrana ili samo mali prozor, ja ću staviti da mi je mali prozor i dao play. Da počnemo. Evo ga. Igra se na miš, znači levi klik kliknete kada hoćete ga pomerite, levi klik i pomerite u stranu koju hoćete. Opa. Evo još jednom. Opa. U telefonima imaju ona jaja se skupljaju, ovdje nema. Ne. Ok, to je bilo to. Nadam se da vam se svidjela igrica.